Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Bijaše pred blagdan Pashe. Isus je znao da je došao njegov čas da prijeđe s ovoga svijeta Otcu. Budući da je ljubio svoje, one u svijetu, do kraja ih je ljubio. I za večerom je đavao već bio ubacio u srce Judi Šimuna Iškariotskoga da ga izda. A Isus je znao da mu je Otac sve predao u ruke i da je od Boga izišao, te da k Bogu ide, pa usta od večere. Odloži haljine, uze ubrus i opasa se. Nalije zatim vodu u praonik i počne učenicima prati noge i otirati ih ubrusom kojim je bio opasan. Dođe tako do Šimuna Petra, a on će mu: Gospodine, zar ti da meni pereš noge? Odgovori mu Isus: Što ja činim, ti sada ne znaš, ali shvatit ćeš poslije. Reče mu Petar: Nećeš mi prati nogu nikada. Isus mu odvrati: Ako te ne operem, nećeš imati dijela sa mnom. Na to će mu Šimun Petar: Gospodine, onda ne samo noge, nego i ruke i glavu. Kaže mu Isus: Tko je okupan, ne treba drugo da opere nego noge, i sav je čist. I vi ste čisti, ali ne svi. Jer znao je tko će ga izdati, stoga je i rekao: Niste svi čisti. Kad im dakle opra noge, uze svoje haljine, opet sjede i reče im: Razumijete li što sam vam učinio? Vi me zovete učiteljem i gospodinom, pravo velite, jer to i jesam. Ako dakle ja, gospodin i učitelj, vama oprah noge, treba da i vi jedni drugima perete noge. Primjer sam vam dao, da i vi činite kao što ja vama učinih. Riječ Gospodnja. Predragi u Kristu, zaustavimo se malo nad svetošću ove riječi iz Svetog Evanđelja po Ivanu. Imati dijela s Isusom. Kako je to nešto prekrasno, predivno. Kako je predivno kad čovjek ima dijela s Isusom. Kad je svjestan toga. Kada po milosti daru, kako ispovjedi potom je Euharistije, ima dijela s Isusom. U istinu nama ostaje bivati poniznima. Bivati poniznima do one mjere služenja.
Što drugo prati mnoge znači nego služiti jedni drugima. Ovo upravo potvrđuje one Isusove riječi: tko god se ponizuje, bit će uzvišen. Tko god se uzvisuje, bit će ponižen. Ostaje nam uistinu ponizna srca, ponizna duha kročiti jedni prema drugima, bivati takvima jedni prema drugima. Ponizna i nadasve iskrena srca. Molimo snažno za dar ljubavi. Isus nam daje novu zapovjed, da ljubimo jedni druge kao što nas je On ljubio. Postavlja se pitanje: kako ja to ljubim svog bližnjeg? Da li uistinu ljubim bližnjeg kao što me na to Isus poziva, kao što me tim putem Isus odgaja, kao što me sam Isus ljubio? Učitelju naš i Gospodine, uči nas ljubiti. Uči nas ljubiti da bismo bili čisti.